A mi ćemo slijediti jedan sličan primjer na otoku Iloviku, gdje su na jednoj također restoranskoj terasi lastavice svile čak 6 gnijezda. Papa, dođi maleno, dođi, ja njima nasista. Vrapci, grlice i lastavice dobro su došli pod krov obitelji Raguzin, poput gostiju kojima u ljetnim mjesecima pružaju dobrodošlicu u svojoj pekari i restoranu. Laste im redovito svake godine dolaze i svoja gnjezda svijaju na istome mjestu. Ove godine prvo gnjezdo je dva puta, tri gnjezda po dva puta, drugi tur. Većinom u sezoni pravu dva puta, u aprilu i maju i poslije krajem sedmi i osmi. I uporne su, eno tamo i sada odletile, sad se jaja prave, a ovdje je. Sada će biti treći put nesta. Ptiće su gnjezda ponekad vrlo složene arhitektonske tvorevine, izgrađena po još nedovoljno ispitanim zakonitostima. Izbor mjesta za gnjezdo uvjetovan je među ostalim potrebom za sigurnošću, no neki kažu kako laste dolaze tamo gdje su dobri ljudi. Dosta turista govori da je to fortuna ili sreća gdje lastavice se vraća i one volu ljude, sigurne su. Sad će vam odletit na jug? Na jupać, valjda na jesen, na proljeće drugodno opet doći. I sve dok ne zahladi i lastavice ne napuste Ilovik i odlete u toplije krajeve, zabavljat će turiste koji za ljetne žege dolaze predahnuti na terasu. Sreća je i dobar znak, kažu nam domaćini, kada se u vaš dom ponovno vraćaju i ptice i ljudi.